Za domovinu! U nešto izmijenjenoj verziji 20-ak prosvjednika iskazivalo je simpatije pozdravu "Za dom spremni". Brane ploču u Jasenovcu na kojoj je u grbu HOS-a istaknuta ta rečenica. Gospodinu Plenkoviću poručujemo neka se ne igra šibicama, neka se ne igra domoljubljem, neka se ne igra braniteljima i dragovoljcima domovinskih rata, neka se ne igra Hrvaticama i Hrvatima. Neka ne skida ploču s pozdravom "Za dom spremni". Uklanjanje ploče do kraja rujna traže HNS i manjinski zastupnici. Posljednje informacije govore o kompromisu. S ploče se ne bi micao pozdrav "Za dom spremni", no ona bi se iz Jasenovca, gdje se na nju s obzirom na ustaški logor gleda kao na provokaciju, mogla biti premještena na drugu lokaciju. Iz vlade koja sada balansira između političkih partnera i pripadnika HOS-a nema potvrde posljednjih informacija. Ja vas molim za strpljenje. Razgovaramo o rješenju tog pitanja. Kad konačno uskladimo sve detalje, imat ćete informaciju. Do tada molim za strpljenje, ne želim komentirati dok o nečemu razgovaramo. Za razgovor nisu bili spremni ni HOS-ovci, ali ni HNS, HDZ-ov partner koji je zadnjih dana oštro nastupao. Pa je ostalo neodgovoreno pitanje je li samo premještanje ploče, ali ne i uklanjanje spornog pozdrava za liberalnu stranku prihvatljivo. Iz SDSS-a koji je također prijetio prekidom podrške, odgovor stiže, no nekonkretan. Brojne informacije u medijima su izlazile da će biti rješenje ovakvo ili onakvo. Stoga, kažem, ne bi sad komentirao posebno ovu špekulaciju, već bi samo rekao da je to za nas ustaški pozdrav gdje god se nalazi. Manjinski zastupnik Furio Radin otvorenije tvrdi takav mu kompromis nije prihvatljiv, iako su se takve prijetnje mogle čuti i ranije. Mislim suprotno od ovoga. Da ne treba maknuti ploču u drugu lokaciju i ostaviti "Za dom spremni", nego mislim da treba skinuti "Za dom spremni" i ostaviti na istu lokaciju. Sporan je "Za dom spremni", a naravno da je i lokacija sporna, ali međutim da, moje mišljenje je da za takav pozdrav svaka lokacija je sporna. Posljednje rješenje bilo bi privremeno da se umiri situacija u vladi, a pozdrav bi se definitivno mogao ukloniti tek zaključili tako vladino povjerenstvo za suočavanje s prošlošću. Simpatizeri najavljuju ploču neće tako lako dati. Kao pojedinac ne mogu napraviti ništa, normalna stvar, ali ću pokušati sa svima onima koji će biti tamo da brane to, branit ću ja. Kako? Stavit ćemo svim, prije svega svim demokratskim sredstvima, normalna stvar. Metaka nam je dosta i previše. Ne znam što će dogoditi. Ne znam. Rješenje ploče u Jasenovcu obećao je premijer. Javnosti će biti poznato najkasnije u roku 15 dana. Ana Mlinarić, N1, Zagreb.